Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Slijedi pregled najvažnijih zbivanja. Predstavljanje programa 3. Međunarodnog investicijskog foruma. Od sljedeće godine kreće naplata parkinga u Dubrovačkoj bolnici. Majstor slastičar, deficitarno zanimanje u našoj županiji. Predstavljanje programa 3. Međunarodnog investicijskog foruma Dubrovnik 2014. bilo je temom konferencije za medije koju su u Palači Ranjina održali župan Nikola Dobroslavić, njegovi zamjenici Marija Vučković i Davorko Obuljen, te direktorica razvojne agencije Dunea Melanija Milić. Forum će i ove godine biti prilika za susrete državnih struktura, državnih dužnosnika u regionalnoj i lokalnoj samoupravi, a raspravljat će se o aktualnoj ulagačkoj klimi u Hrvatskoj s naglaskom na Dubrovačko-neretvansku županiju. Mi ćemo imati dakle, rasprave o analizi trenutka u kojem se nalazimo, dakle o uvjetima koji vladaju u državi glede ulaganja. Imat ćemo i također primjere dobrih ulaganja, jer njih je bilo, na naše veliko zadovoljstvo. Župan je naglasio kako se naša županija može pohvaliti dobrom ulagačkom klimom, ali isto tako još uvijek se treba aktivno raditi na otvaranju novih radnih mjesta. Uz to, prije 4 godine županija je donijela novi prostorni plan koji regulira mogućnosti ulaganja. Takove planove donijele su jedinice lokalne samouprave, što je također preduvjet za uspješna ulaganja. Građevinske dozvole u županiji se izdaju promptno. Isto tako, mi uz poticanje ulaganja da kako brinemo o zaštiti okoliša, o zaštiti kulturne baštine. Trenutno u županiji, kazuje Dobroslavić, imamo više od 50 velikih ulaganja koja su u tijeku ili su dijelom završena, no od svih njih 3 velike investicije su već napravljene. Mislim pri tom na golf park na Srđu, na projekt Dubrovački biser i naravno na kupare koji evo treba ići u koncesioniranje i u kojem će se događati velika turistička izgradnja. Zamjenik župana Davor Kobuljen zaključuje kako je forum podijeljen na 3 panela. U prvom će biti riječ o investicijskoj klimi u Hrvatskoj, u drugom o uspješnim investicijama na području naše županije, dok će se u 3. raspravljati o mogućnostima novih ulaganja na području Dubrovačko-neretvanske županije prema prostorno-planskoj dokumentaciji. Biće prezentacija projekta infrastrukture kao poticaja za ulaganje, kao i mogućnosti ulaganja prema prostornom planu Dubrovačko-neretvanske županije. Znači, tu će se obraditi teme kao što su vizije, koje su ambicije aktualnih dionika te što mogu ostvariti, što je sa projektima pripremi i kako ih aktivirati i osigurati njihovu realizaciju, gdje i koliki su potencijali izvan turizma u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, koji su potencijalni izvori financiranja sa naglaskom na europske fondove i kao da li su naši ljudski resursi, odnosno intelektualni kapital, odgovarajući partner za razvoj i održivost investicija. Predstavljanje programa 3. Međunarodnog investicijskog foruma Dubrovnik 2014. održat će se u Dubrovniku 27. i 28. studenog. Veliku gužvu na parkingu Dubrovačke bolnice ne stvaraju njezini posjetitelji, već automobili tvrtki koje svoja vozila ostavljaju na više dana. Od sljedeće godine to bi se trebalo promijeniti. Plan Dubrovačke bolnice je do proljeća 2015. riješiti pitanje parkinga, koji predstavlja veliki problem za sve posjetitelje bolnice i njene zaposlenike. Problem je što postoji veliki broj raznih kombi vozila, od turističkih agencija, od rentakara koji se tu parkiraju, a ne postoji nikakva zakonska pretpostavka da ih mi možemo odatle pomaknuti. Bilo je razgovora sa policijskom upravom, znači sa prometnom policijom, no ne postoji neke znači zakonske pretpostavke da ih oni odatle pomaknu i oni imaju parkirana auta po 10 dana i mi ih ne možemo pomaknuti. Na budućem parkingu ne smije postojati rampa niti bilo kakva slična zapreka u prometu, dok će se za 3,5 sata parkiranja morati izdvojiti 5 kuna. Naravno, ovo se ne odnosi na zaposlenike bolnice koji će dalje imati besplatan parking. Bolnica nije nadležna da rješava pitanje parkinga u smislu da gospodari s time, tako da ćemo mi u 2015. godini dati u koncesiju nekoj ozbiljnoj tvrtki koja je isključivo djelatnost parking i
već radimo na elaboratu kako bi to izgledalo. Bolnica ima oko 400 mjesta za parking, te je to dostatan broj za sve one kojima je medicinska pomoć potrebna. No, kako kaže Certić, naplata bolničkog parkinga postoji u drugim gradovima. Skoro sve bolnice imaju naplatu parkinga i to su neuporedivo veće cijene. Znači, sat je od 5-7 kuna, kod nas će biti 5 kuna 3,5 sata. Tako da je, mislim, jedna situacija koja se neće baš biti dobrodošla što se tiče plaćanja, ali to je jedan od načina da se riješi pitanje parkinga. U Hrvatskoj je nedavno uvedena i kategorizacija bolnica, na kojoj je Dubrovačka zauzela 19. mjesto, a Certić smatra da je moglo biti i bolje. Pa mislim da je puno bolja, mi po nekoliko kriterija nikad ne možemo biti puno bolji, to je kiruška dnevna bolnica, znači teško je ovdje operirati tonzile, onda poslati čovjeka na Mljet, Korčulu ili Pelješac u slučaju komplikacija, to je nespojivo sa strukom. Druga stvar je znači što mi imamo nekoliko grana kao što su interventna kardiologija i neurokirurgija koji trebaju bolnici, ali nemaju dovoljni broj zahvata kao što su druge kolege iz klinika. Nove promjene u zdravstvu dovešće do smanjenja financijskog proračuna, no Certić poručuje kako neće doći do ukidanja odjela ili smanjenja broja zaposlenika. Hrvatska gospodarska komora prvi put je u našoj županiji organizirala polaganje majstorskog ispita za zanimanje majstor slastičar. Jedna od ovlasti Hrvatske obrtničke komore jest i provođenje majstorskih ispita. Oni su državno priznati i regulirani Zakonom o obrtu i Pravilnikom o postupku i načinu polaganja majstorskog ispita. Nakon što majstori današnji koji su tek položili prvi dio majstorskog ispita, onaj najvažniji praktičan dio, ako će nastaviti polagati u narednih 15-20 dana i ostale dosta komplicirane dijelove, ali ne sumnjamo da će oni položiti, i onda stvaramo jednu bazu i za organiziranje novih majstorskih ispita. Interes učenika za ovo zanimanje je slabo, ističe Kalafatović, a to potvrđuju i službeni podaci Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, prema kojima majstor slastičar spada u deficitarna zanimanja naše županije. Htjeli bi ih na ovaj način potaknuti, dopisuju u idućoj školskoj godini ovo izvanredno zanimanje za koje se može lako naći posao i koje je, koliko znam, dosta dobro plaća. U sklopu jesenskog roka za polaganje majstorskih ispita, petero kandidata izlagalo je praktične uratke. A za svaki ispit, kogod se priprema, nije lagano. Napeti je svaki, puno je tu priprema, niste sigurni da li će vam uspjeti ili neće. Biti dobar slastičar, a k tome još i majstor slastičar, nije jednostavno i vrlo često spada u umjetnost, te se treba iskazati na svim poljima. Pripremala sam neke tradicionalne kolače, tu smo imali zadatke od kojih tijesta što da napravimo. Jedan od kolača je recimo reform torta, košarica od krokanta punjena londonerima i punjenim čajnim pecivom, jedan tradicionalni kolač, to je bila stonska torta, zatim kolač od izdanog tijesta, to je bila orahnjača. Svi kandidati kuhari su po struci, a tijekom majstorskog ispita pokazali su iznimno visoki nivo znanja. Istaknuo je predsjednik ispitne komisije za slastičare majstore, te dodao. Kriteriji su bili vrlo visoki i sigurno da smo se mi dobro i iznenadili visokim stupnjem znanja ovih kandidata. Ocijenili smo od materijala koji su izabrali, od izgleda jela, od prezentacije samog jela, i to su osnovni kriteriji. Ispiti su položeni, a trenutak dodjele diploma prokomentiran je na sljedeći način. Pa malo napeto i veselo usput. Slatki radovi majstora slastičara donirat će se djeci iz Doma za djecu i mlađe punoljetne osobe Maslina. Magazin Kongres u svom izdanju za studeni na prvo mjesto liste najutjecajnijih kongresnih profesionalaca sektora kongresnih ureda regionalne kongresne industrije u 2014. u sekciji Top Meeting Architect smjestio je direktoricu turističke zajednice grada Dubrovnika Romanu Vlašić. Odabir je rađen na temelju ankete provedene između 200-tinjak kongresnih profesionalaca ovih prostora, a na temelju iznadprosječnih sveukupnih učinaka kongresne industrije, a vrednovale su se inovativne tehnologije te jačanje reputacije i vidljivosti u kongresnoj industriji. Temeljni projekt ovogodišnjih izvanškolskih aktivnosti osnovne škole Lapad je projekt Misli na druge, koji je ujedno i sastavni dio programa škole.
Samo se srcem dobro vidi glavna ideja vodilja osnovnoškolcima iz Lapada koji svojim djelima i optimizmom pomažu našim sugrađanima, ali i svima onima kojima je pomoć potrebna. Željeli smo ovu godinu posvetiti volonterstvu i tražili smo način na koji to uraditi. Ovo je bio jedan od tih načina i čim je projekt krenuo, pokazao se prekrasnim, djeca su se u njega rado uključila i djeca sama daju dalje ideje i traže da se on nastavi. On je na svoj put već krenuo i to pod nazivom Lapadsko srce. U sklopu projekta Misli na druge od ove školske godine krenulo se i sa humanitarnim volonterskim projektom Lapadsko srce, koje će svoje mjesto pronaći i u Africi. Naša škola je već prije nekoliko godina prikupljala novac za škole u Africi i mi smo uspjeli skupiti toliko novaca da je u Zambiji su temelji jedne škole napravljeni od novaca koje su prikupili lapadski učenici i za to smo dobili UNICEF-ovo priznanje. Začetnica ovog projekta su profesorica hrvatskog jezika i socijalna pedagoginja Lapadske škole. Ideja je zapravo da djeca, osim što sudjeluju u nastavi, zapravo budu i dio lokalne zajednice, a i šire, da osjete život na jedan drugi način, da shvate da oni mogu doprinijeti jednoj radosti sveopćoj u životu. Ono što sam ja htjela njima približiti su učenici sa teškoćama s kojima se mi u školi susrećemo, pa zbog toga ćemo i posjetiti udruge koje se bave upravo tim problemima i na taj način će djeca moći naučiti nešto više i o tim temama. Pomoć koju osnovnoškolci pružaju ljudima dobre volje i dječji osmih su neprocjenjivi. Zabavni. Zabavni su. Ima puno lajkova. Mi smo išli u dom za starije gdje smo im podijelili naše veselje s njima. Bilo nam je jako lijepo i išli smo u vrtić Radost gdje smo malo djeci čitali priče i pjesmu. I tada smo shvatili da ta mala djedla koja mi radimo uveseljava i sve oko nas. Što su vam rekli dondi u staračkom domu i djeca, kako se oni osjećali? Oni su bili svi oko srde što smo mi posvetili naše vrijeme. Jako smo ih uveselili, čak su neki djedevi i bake zaplesali s nama. Ostavljamo uspomene da smo bili tu u posjeti tako da se svaki put mogu nasjetiti. Sviđa mi se, volim ići negdje tako i činiti druge sretnima. Ovaj projekt će trajati cijelu školsku godinu, a najuspješnijim volonterima podijelit će se diplome i priznanja za njihov rad i trud. Samo se srce dobro vidi. Pozdrav za Afriku. Tijekom proslave narodnog običaja krštenja mošta Martinja, policijski službenici i policijske uprave Dubrovačko-neretvanske proveli su preventivno-represivne aktivnosti usmjerene sprječavanju vožnje pod utjecajem alkohola s ciljem prevencije prometnih nesreća i njihovih posljedica. Od 728 kontroliranih vozača, pod utjecajem alkohola zatečeno je njih 28, a najveći broj alkoholiziranih vozača bilo je u dobnim skupinama od 18 do 24 godine i od 31 do 40 godina. Pri kraju vijesti vrijeme je za vremensku prognozu. Na Jadranu i krajevima uz njega prevladavat će sunčano, drugdje pretežno oblačno, ponegdje uz vrlo malo kiše ili rosulje, ali se poslije podne u većini krajeva očekuje djelomično razvedravanje ili barem kraća sunčana razdoblja. Vjetar slab, u Slavoniji do umjeren istočnjak, a na Jadranu prije podne mjestimice umjerena bura. Na području naše županije sutra se očekuje smirivanje vremenskih uvjeta, pa će prevladavati malo oblačno, danju sunčano, uz slabu do umjerenu buru. U Dubrovniku će tijekom jutra biti umjereno oblačno, u nastavku dana vedro i sunčano. Prosječna temperatura zraka iznosit će 17 stupnjeva Celzijevih. Narednih dana u gradu će nakon kratkog proljepšanja doći do novog pogoršanja vremenskih uvjeta, pa se očekuje promjenljivo oblačno uz malu, a tijekom nedjelje i znatnu količinu kiše. Biometeorološke će prilike biti razmjerno nepovoljne, a prema kraju dana će se još pogoršati. U takvim se uvjetima kod ljudi osjetljivih na vrijeme može javiti umor, razdražljivost ili glavobolja, dok se kod kroničnih bolesnika mogu pojačati tegobe od kojih inače pate.
Pratili ste vijesti Dubrovačke televizije. Budite s nama i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada lijepi pozdrav!